U ovoj dnevnoj dozi politike obradit ćemo postojeće i buduće predizborne koalicije za sljedeće parlamentarne izbore. Ovaj video će imati dva dijela. Prvi dio ćemo obraditi postojeće, a u drugom dijelu buduće koalicije na parlamentarnim izborima. Pa krenemo sa ljevice. Možemo i SDP nisu postigli dogovor o koaliciji, tako da će svaka od tih stranaka ići zasebno, uz SDP koji ne pokazuje neku želju za koaliranjem s drugim manjim strankama ljevice. Osim Radnička fronta se tu gura u koaliciju sa SDP-om. Sad, da li će SDP to prihvatiti ili neće, to ćemo vidjeti u budućim mjesecima. Možemo s druge strane svoje manje koalicijske partnere poput Zagreb je naš i Nove ljevice će uključiti u svoju stranku, možemo. A moguće su i koalicije s drugim lokalnim strankama poput Srđ je naš ili Zaokret. Dalje tu je još i koalicija Naša Hrvatska koju čine Socijaldemokrati, HSS i Laburisti. Te tri stranke čine koaliciju koja će se možda proširiti sa još nekim strankama ili pojedincima poput Matije Posavca, Zlatka Komadine, koji već duže vrijeme ima neslaganja sa predsjednikom SDP-a Peđom Grbinom, kojeg su već neki vidjeli u kombinacijama i sa akcijom za promjene Marka Jelića, sa IDS-om, sa Hrvatskom strankom umirovljenika, ali i sa socijaldemokratima kojima će najvjerojatnije pristupiti. Tako da ćemo to vidjeti. To je sve što je na ljevici više manje sklopljeno. Ajde, još je sklopljen prije toga i koaliciju su sklopili PGS i IDS, ali to je samo za 8. izbornu jedinicu. Što se tiče desnice, koaliciju su sklopili Most i Hrvatski suverenisti i Domovinski pokret i Hrvatska stranka prava. Domovinski pokret je htio da desnica izađe u jednom bloku, znači i Most i suverenisti sa njima, ali je Most to odbio, a kasnije i suverenisti koji su onda sami sklopili savez. HDZ za sad ne izlazi sa svojim budućim koalicijskim partnerima, da li će ih uopće biti, ali to ćemo u drugom dijelu videa. U ovom drugom dijelu obradit ćemo potencijalne koalicije. Već sam spomenuo moguću koaliciju Radničke fronte i SDP-a i moguću koaliciju, odnosno izvjesnu koaliciju možemo sa strankama poput Srđ je grad ili Zaokret, još možda nekim nezavisnim platformama. Znači, tu još imamo moguć blok koji stvara Marko Jelić, šibensko-kninski župan, koji u svojim redovima skuplja nezavisne gradonačelnike, načelnike, župane, vijećnike itd., ali i stranke koje imaju neku lokalnu snagu. Spominjale su se razne stranke i udruge itd., poput udruge Zrin, poput Fokusa, poput Puljka, poput pulskog gradonačelnika Zoričića, stranke Lipo, nezavisna lista mladih itd. No, još uvijek više manje niti jedna od tih strana nije sklopila sporazum sa AP-om, tako da ćemo vidjeti kako će se tu situacija razviti. Tu imamo potencijalno značajan umirovljenički blok koji za sad čine stranka umirovljenika, Blok umirovljenici zajedno i Demokratska stranka umirovljenika. Oni žele okupiti oko sebe i Hrvatsku stranku umirovljenika i Silvana Hrelju, nezavisnog zastupnika, bivšeg predsjednika HSU-a i njihovog zastupnika,
i više manje sve umirovljeničke stranke s kojima će moći, ali ne vidim da bi oni mogli osvojiti više od mandata ili 2, ako ovisi o izbornim jedinicama, možda u 8. ili 1. Dalje imamo moguću suradnju nove amsterdamske koalicije, recimo to tako, znači nekog liberalnog bloka, oporbenog liberalnog bloka kojeg bi trebali činiti, znači već sad koalicija IDS-a, PGS-a sa Fokusom i Reformistima koji su zajedno u klubu. Tu se još spominje da bi mogla sa nezavisnom platformom Sjever, Matije Posavca, gdje bi bili i gradonačelnik Ivanca Milorad Batinić i gradonačelnik Ludbrega Bilić, ali to je sve još špekulacije. Tu se spominje i znači koalicija HDZ-a, HNS-a, HSLS-a, HDS-a i možda još nekog nezavisnog poput Marijane Petir, što meni uopće ne zvuči nemoguće. Demokršćani i liberali su tako i tako vladajuća koalicija, pa ne bi bilo nemoguće da se to i dogodi. Što se tiče desnice, tu više manje ne vidim mogućnost nekog većeg koaliranja. Odlučnosti Pravednost Karoline Vidović-Krišto je rekla da ga samostalno, znači niti s Mostom, niti s Domovinskim pokretom. Tu se još spominje eventualno demokratski HSS kao koalicijski partner Domovinskog pokreta, što neće biti previše značajno, tako da je na desnici više manje čisto. Što se tiče socijaldemokrata, oni su spominjali da bi mogli ući u koaliciju sa nekom umirovljeničkom strankom, sad pitanje koja je to stranka, sa Damirom Vanđelićem, sa još nekim pojedincima, saborskim zastupnicima i tako dalje, koje bi uključile koaliciju Naša Hrvatska, koju smo već spomenuli da čine socijaldemokrati, HSS i Hrvatski laboristi Stranka rada, tako da ćemo vidjeti što će se tu razviti. Znači, po nekim mojim matematikama, na parlamentarnim izborima bi mogao prvi biti HDZ, drugi Možemo, treći Most Suverenisti, četvrti SDP Radnička fronta ako uđu u koaliciju, a ako ne samo SDP bez Radničke fronte. Dalje tu bi bio Domovinski pokret, pa socijaldemokrati, odnosno koalicija Naša Hrvatska, pa onda nekakvi liberalni blok ili Nova Amsterdamska, kako je god nazivali, koji bi predvodio IDS sa Fokusom, PGS-om i Reformistima, iako je IDS rekao da bi mogli i sa Istarskom strankom umirovljenika, ali sve to znači spada pod 8. izbornu jedinicu, što samo pokazuje koliko je IDS oslabio. Dalje tu bi još mogli eventualno Akcija za promjene, umirovljenički blok, znači platforma Umirovljenici zajedno i Centar Ivice Puljka. Sad, zašto nisam spominjao Ivicu Puljka? On je ispao iz svih kombinacija koalicijskih, znači i sa Fokusom, i sa AP-om, i sa SDP-om, i sa mnogim nezavisnim listama. On je tu odigrao vrlo loše. Na kraju ga je napustila i njihova saborska zastupnica Dalija Orešković, što ih je svelo na jednog zastupnika, iako još imaju klub u Saboru sa Glasom i sada Strankom s imenom i prezimenom. Tako da ne vjerujem da oni mogu više osvojiti od 3 zastupnika. To će biti više manje takav raspored. Naravno, neke koalicije koje su već bile dogovorene poput Jelića i Vanđelića su propale. Socijaldemokrati su htjeli koaliciju sa IDS-om i PGS-om, ali su ti razgovori nisu prošli kako su socijaldemokrati to očekivali. Ali imat ćemo znači 2 jake koalicije na desnici. Imat ćemo
znači 3 koalicije, znači koalicije koje će provoditi Možemo, Socijaldemokrati i SDP na ljevici, imat ćemo neku vrstu nove amsterdamske koalicije kao liberalnog saveza. Što se tiče vladajuće većine imat ćemo vjerojatno samo koaliciju demokršćana i liberala, iako su i vladajući liberali htjeli, znači HNS i HSLS sa IDS-om stvoriti koaliciju koja bi onda poslije uključila i Glas, Centar, Fokus i možda još neke liberalne stranke ako bi se našla, ali to također nije išlo. Tako da to je sve za koliko sad možemo reći. U budućim mjesecima ćemo vidjeti kako će se situacija razviti. I to je sve za danas. Bok Hrvati.